Tukao sam se s njim, no oteo sam mu pušku, rekao nam je to teško ozlijeđeni Tomislav Goronja, stanovnik sisačkog naselja Kanak, u kojem je svoj krvavi pohod u subotu počeo rastrojeni muškarac. Pukim čudom Tomislav je ostao živ, a pomahnitali napadač zapalio mu je kuću prije nego što je pobjegao. Muškarac je ubio ženu i ranio četvero. Obišla sam nekoliko pekarnica čija su vrata zatvorena, ali na sreću našla se jedna koja radi, kazala nam je Gordana, koju smo zatekli kako stoji u dugačkom redu ispred jedne zagrebačke pekarnice. U centru Zagreba većina trgovina je zatvorena. Neobično je vidjeti pustu tržnicu Dolac. Od mnogih pekarnica radi samo jedna, a ispred nje su se nagomilali ljudi koje je novi zakon potpuno iznenadio. Verica i Ante iz Preka u eksploziji su izgubili djedovinu, a mještani su im pomogli da ponovno stanu na noge. Ta nesretna eksplozija prošlog studenog odnijela je sve što smo imali, govori nam bračni par s otoka Ugljana. Mještani su sakupili 45.000 eura, a općina Preko platila je građevinski materijal.